vratite najprije ljudi, pa onda ono što je važno, mi smo danas recimo na otecu ljude vam. Pa evo, obišli smo, ja bih rekao, došli smo tu u općinu Konjic, jel, područje Čelebića, selo Ribići, gdje je situacija najozbiljnija. A inače, kao što je poznato, obišli smo sve, imamo eskalaciju, jel, padavina i poplave u široj regiji, znači Sarajeva, gledajući gornji tok Bosne i gornji tok Neretve. I evo, ovdje smo, znači, u Konjicu, obišli situaciju. Nije dobra, ali ima jedna pozitivna stvar. Od jutro su 10 sati situacija smiruje i pada nivo voda. To je dobro jer jedino što možemo raditi jeste kad situacija se popravljati i možemo raditi kad se situacija nešto smiri. Mi ćemo naravno biti na terenu, ovdje je i s nama i direktor civilne zaštite. Mi smo i izdali, da kažem, naredbu civilne zaštite da pomaže svugdje gdje treba, gdje je najkritičnije. Imamo, da kažem, neku situaciju koja nije tako drastična kao 2014. jer imamo praktično samo gornje tokove Bosne i Neretve i tako da naš kapacitet pomaganja je svakako time uvećan. Mi stojimo na raspolaganju, rekli smo ovim ljudima, bude li trebalo dovućemo koliko bude dalje padavine, uzdamo se da neće, dovućemo svu tehniku, pumpe i tako dalje, da, znači, najprije vodimo računa da se ne ugroze životi, zatim materijalna imovina da ne strada i konačno da održimo neki nivo sigurnosti i funkcional života na toj teritoriji. Premijera sam upoznao sa situacijom trenutno na području općine Konjic i kao što je rekao premijer kad je pitao mjesna zajednica Čelebić, ovaj dio je imao najviše problema. Mještani cijelu noć nisu spavali, budni su bili, branili su svoje domove i evo ovim putem želim da im se zahvalim zajedno, znači, sa predsjednicom mjesne zajednice gdje su bili aktivni i sačuvali svoje domove. Naravno, aktivnosti u tom dijelu bile su koordinirane zajedno sa civilnom zaštitom općine Konjic, policijskom upravom i svima koji su bili na terenu. Pored ove ovdje situacije imamo naravno i situaciju na području mjesne zajednice Bjelimići, mjesne zajednice Butrović polje. U stvari cijela općina Konjić pogođena je ovim vremenskim nepogodama i evo u razgovoru sa starijim mještanima mogu reći da, kako oni kažu, za dva dana da ovoliko napada još nisu doživjeli i oni kao što kažu, to su stogodišnje vode. Imamo situaciju da je po prvi put na području općine Konjić u Glavatiće izmjerano 530, dok evo sad spustio se nivo vode na 290 i kad je u pitanju nivo vode je u opadanju i to nas ohrabrije da ćemo imati večeras sigurno mirniju noć u odnosu na proteklu. Ovom prilikom bi da se zahvalim zaista gospodinu premijeru Fadlu Novaliću koji je odvojio svoje dragocjeno vrijeme da bi došao u Ribiće da vidi kakva je trenutna situacija, kako premijeru, tako i gospodinu Osmanu Ćatiću, našeme načelniku i gospodinu direktoru Federalne uprave civilne zaštite. Zaista situacija je sinoć bila zabrinjavajuća. Bili smo svi čitavu noć pratili situaciju da ne bi došlo do potapanja objekata ljudi.